I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Prije samog početka želio bih pozdraviti Mr. Horora. Ako i vi želite pozdrav u sljedećem klipu, pišite u komentar ovog videa. On je transportir, on je Clark, on je Jason Statham. Ako niste znali, bio je sportista i model prije nego što je postao glumac. Evo još nekih činjenica o ovom nevjerovatnom glumcu. Ako googlate datum rođenja, dobit ćete 26. jul 1967. Međutim, godina njegovog rođenja nije poznata, ali dan i mjesec su tačni. Bio je model prije nego što je postao glumac. Izbačen je sa žurke Playboya jer se ne voli slikati sa ženama. On nema svoje kaskadere, sve scene u njegovim filmovima radi lično on. Izgleda da mu vožnja nije išla od ruke, nekoliko puta je padao test za vozača. Kažnjen je za vožnju u golf vozilu, a odlično igra šah. I to bi bilo to za ovaj klip. Klip je malo kraći, ali potrudit ću se da sljedeći bude malo duži. I prijavite se na kanal, lajkujte ovaj video do sljedećeg klipa. Ćao!